lijepo. Usvajanjem prijedloga zakona o postupku izvanredne uprave u sistemski značajnim poduzećima, Vlada je predložila zakon čiji je cilj ojačati zakonodavni i institucionalni okvir koji podupire stabilnost hrvatskog gospodarstva u slučaju da se sistemski značajne kompanije, kompanije koje svojom veličinom i zbog svoje veličine imaju velik utjecaj na hrvatsko gospodarstvo, oprostite. Usvajanjem ovoga prijedloga zakona, Vlada je, ja molim sve kamere, Sunčana, možeš mi pomoći, ja molim sve kamere da ovo prebrišete, a ja ću krenuti iz početka. Ne, ne.